Pantiću, ovo ću da priložim u svoju žalbu. Pa će da vidimo di ćeš ti to da završiš. U prdekanu ili u ludnicu? U ludnicu, Šujiću. U ludnicu. Ćao, Đole. Otko ti, Đole? Doneli smo ti tvoj deo, Šojiću. Trećina, Đole, pošteno. Jel ova taša? Ta, to, Đole. To. Ja sam iskreno iznenađen. Đole! Đole! Đole, ti si, može biti da si ti našao malo uvređen, Đole. Đole! Đole! Đole, ovi stvarno bio, Đole! Đole, ne daj, Đole! Đole, Đole, nemoj po jajca, Đole, molim! Upa mać! Upa mać! Đole, ne po jajca! Đole, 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 ne daj! Pantiću! Pantiću, pronađena su nam dokumenti.